danas pričao o projekcijama po prvi puta i u eurozoni i za Hrvatsku, zato Hrvatska od 1.1. postaje punopravna članica eurozone, tako da se monetarna politika vodi u okviru podataka za eurozonu. Europska središnja banka, u čijem radu ja već sudjelujem, ali postajem punopravni član kao guverner sa pravom glasa od 1.1. ocjenjuje prvi puta sada prognozi za 2023. godinu, uključujući i Hrvatsku. Ono što Europska središnja banka vidi je da će se stopa rasta bruto domaćeg proizvoda u odnosu na ovu godinu, kada se očekuje da će ostvarenje biti 3,4%, značajno smanjiti na 0,5% uz vjerojatnost u ovom trenutku blage i plitke recesije, vjerojatno u zadnjem kvartalu 2022. i u prvom kvartalu iduće godine. Nakon toga bi trebao uslijediti oporavak koji bi ukupni rast gospodarstva doveo na 0,5%. Inflacija se očekuje da će se smanjiti značajno sa 8,4% u ovoj godini na 6,3% u idućoj godini, ali ostati i dalje značajno povišena, odnosno značajno veća od srednjoročnog cilja Europske središnje banke, koji je 2%. Očekuje se da će tako biti i u 2024. i na kraju projekcijskog horizonta u 2025. godini. To je dovelo i do odluka Upravnog vijeća Europske središnje banke, o kojima je bilo govora u četvrtak prošlog tjedan, gdje su ključne kamatne stope povećane za 50 baznih poena. Najvažnije od njih u ovom trenutku, ja bih rekao, depozitna kamatna stopa Europske središnje banke, koja je povećana na 2%, iz čega proizlazi da je repo stopa po kojoj se, znači, komercijalne banke zadužuju kod Europske središnje banke povećana na 2,5%. Nije dovoljna da dovede stopu inflacije na srednjoročni cilj od 2% i usidri inflacijska očekivanja, tako da se može očekivati da će se proces zatezanja monetarne politike kroz povećanje kamatnih stopa nastaviti. Isto tako je najavljeno da će se od 1.3. iduće godine početi normalizirati, kao što mi to kažemo, bilanca Europske središnje banke, koja je izuzetno visoka nakon prvenstveno pandemijskog programa otkupa obveznica, koji je bio vrlo snažan. Najavljeno je da će se od 1.3. početi smanjivati upis državnih obveznica prvenstveno, znači vrijednosnih papira, za 15 milijardi eura mjesečno. Bih rekao da su rizici koje smo ranije isticali sada znatno manji, u smislu da onaj rizik povezan sa cijenama energenata je sada ipak se nekako stabilizirao. Ove godine ne očekujemo da bi moglo doći do restrikcija. Što se tiče kamatnih stopa, da, ne. Naravno, ne možemo mi imati drugčije kamatne stope kada smo u monetarnoj uniji nego što je to u svim drugim zemljama, odnosno u sustavu središnjih banaka eurozone, ali Hrvatska narodna banka i dalje ima na svom raspolaganju makroprudencijalne politike, koja je služila, kao što znate, izuzetno puno u prošlosti, i isto tako ima na raspolaganju sve one ostale politike koje se ne tiču same direktne monetarne politike, nego drugih sfera koje isto radi središnja banka. Zemlje Europske unije koje nisu odlučile ući u euro, tipa Mađarske, Poljske, Češke, kod njih su kamatne stope značajno više, prvenstveno za poduzeća. One se kreću sad na razinama između 8 i 11%. I to je definitivno nešto što je vrlo jasna korist za nas već sada, znači 2 tjedna i prije nešto smo ušli u eurozonu.